slobodan, neobuzdan, provokativan, mnogi će reći radikalan, a naći će se i onih koji će ga nazvati nepristojan i tako dalje i tako dalje. Kogod bio u pravu i kako god gledali na njegov javni rad, Viktor Zahtila neće vas ostaviti ravnodušni. I još, Niko ne može reći da Zahtila nema ozbiljne zasluge u borbi LGBTQ populacije za pravo na normalan život, život bez straha, za pravo na ljubav, pravo na dostojanstvo, pravo da čovjek može biti ono što jeste. Zato, povodom mjeseca ponosa, naš gost je Viktor Zahtila. Viktore, hvala što si došao na ovaj razgovor, hvala što si u našem studiju, hvala što si prihvatio gostovanje. Hvala tebi na poziv. Uh, Povod za naš razgovor mjesec je ponosa Mje, to je mjesec Lipanj, mm -hmm. e, razgovarat ćemo malo o toj identitetskoj identitetskim Krizi. pitanjima i krizama. E, za početak našim gledateljima i gledateljicama objasni što znači to LGBTQ. Još dodaju neka slova u zadnje vrijeme, ja ne mogu pohvatati više ta nije da, slova. Nije da dodaju neka slova, nek nam se svi žele pridružiti. U tom je stvar. Jer smo inkluzivni. Jer mi zapravo pozivamo ljude koji imaju ikakav problem sa nekakvim, ajmo reći, klasičnim mainstream identitetima i ja bih rekao ne samo seksualnim, nego i rodnim, pa i aseksualnim, da nam se pridruže. Zapravo nije potreban ni poziv, nego ljudi znaju da se kod nas, kakvi god da jesu, da će se osjećati prihvaćeno. Evo imam anegdotu. Jedan ovaj poznanik sa Twittera, koji je aseksualac inače, uh -huh i rekao je da je hodo parkom u New Yorku i da, da se neko zadaro na njega pederčino. A on je rekao da mu je bilo milo oko srca jer je to prvi put da je bio afirmiran kao dio LGBT zajednica. Tako da i aseksualni ljudi Napokon, sada... Napokon u potpunosti da, unutra. Dakle, desničari još pokušavaju skužit kako da optuže aseksualne ljude da seksualiziraju djecu što je njihova standardna metoda, ali još im treba im još malo vremena za kreativnost oko toga. E, Zašto sam te htio pitat za početak kako je, Viktore, tvoje iskustvo, kako je biti jedno od tih slova u LGBTQ? Najprije ovo. Ti si čovjek koji je završio Akademiju dramskih umjetnosti, master si završio u Amsterdamu, radiš svoje umjetničke projekte, djeluješ već dugo kao filmski kritičar, kao novinar, a uvijek te u ovakve emisije pozivaju zato što si pripadnik LGBTQ populacije, smeta li ti što sam te i ja izvadio iz te ladice i smeta li ti što, što a, prije svega te vide kroz tvoju seksualnost? Ne. Dakle, meni je tako ide na živce kad ljudi, kad ljudi koji su u armaru, ajmo reći da imaju nekakav respektabilan posao, i onda kažem ne želim izaći out ili ne želim da me se na prvom mjestu gleda kao to, to i to. Mene, ko prvo, boli ona stvar kako me ko gleda, to opće, to je do njih. Ko druga stvar, moja seksualnost je ogroman dio mog identiteta. Svačija seksualnost je velik dio identiteta. Seksualnost nije u koju rupu penetriraš. Uh -huh. Seksualnost, mogu reći o svoj seksualnosti, znači to je jedna velika povijest, u, to je jedna velika politička povijest, to je dio mog identiteta u nekakvom socijalnom životu, što znači način na koji ja sklapam veze način na koji imam seksualne odnose, način na koji ja se zaljubljujem, kultura koja je informirala moje osjećaje, pa da se ja mogu zaljubivati na taj način, pa recimo da nisam monogaman kao što mnogi ljudi je. Sve je to moja seksualnost i ja mislim da su međuljudski odnosi najbitnija stvar na svijetu. Da mi sve što radimo, eto ti imaš kćerku i rekao si mi koliko ti je ta kćerka bitna. Znači mi sve radimo zbog nekih međuljudskih odnosa, nekom je to dijete, nekom žena, nekom više ljudi, nekom prijatelji, Seksualnost je jedan apsolutno veliki dio toga. Pa normalno da mi je bitna to stvar i normalno da se tu nemam čega skrivati. Ljudi koji... Ovaj... I, i ja mogu samo nadodati, ne da je bitna stvar, nego je prekrasna stvar. Kreativno je, pregnantna. Um, jako puno toga govori o nama. Naša seksualnost je često kolaž naših iskustava od djetinstva pa nadalje. pritiscima kojima smo izloženi. Recimo za mene je seksualnost prostor sloboda. Znači ono što moraš biti u stvarnom životu, to ne moraš biti u seksualnosti. Pa ljudi često razviju neke fetiše koji su, ako moraju biti, sad govorimo o arhetipu, ako moraju biti čvrsti, karizmatični, u kontroli, u svom stvarnom, stvarnom životu, Do seksualnosti se dopuste biti robovi, dopuste se biti mazohisti. Ja mislim u to u najboljem smislu te riječi. Ljudi koji deklarativno to nemaju ništa protiv različitih vrsta seksualnosti, LGBTQ populaciji često zamjere kao ok, pa budi šta hoćeš, ali nemoj stalno pričati o tom. Što ti kažeš na taj argument? Pa ja mislim da je to jedan sebičan, narcisidan, infantilan argument. Dakle, stvar je u tome da mi naprosto nismo smijeli postojati desetljećima. Ni u javnosti, niti na ulici, niti u obiteljima, znači nigdje. Mi smo živjeli u krajnjem mraku, na zaleđu grada, u štajgama, na periferiji velikih parkova u totalnom mraku. Jeli onda smo se kroz jednu veliku, veliku borbu u 20. stoljeću, pogotovo od 60. kod Stonewall pa nadalje, smo se izborili za vidljivost. I ljudi, su sa, ljudi se sad osjećaju kod imaju neki resentment oko toga što mi uopće postojimo i što zauzimamo svoje mjesto u ovom društvu. Znači, mi postojimo posvuda, normalno da ćemo postojati u kafićima, u serijama, u glazbi, i dalje je većina medijskog sadržaja, ajmo reći straight, heteroseksualno, to nije da će nestati magično. To tržište neće, neće odjednom sad početi gurati samo gej ljude, nego meni nije jasna ta neka infantilna prgavost kod širih narodnih masa kojim smeta što se sad pojavljuje nešto što nema veze s njima. To im smeta, jer su navikli da se mainstream kultura vrti oko njih, da su njihove priče priče i sad kad su to neke priče koje nemaju veze s njima, kao Kvragu, šta sad on? Eto. Kad, si pri, uh, kad si spomenuo serije, meni palo na pamet recimo da uvijek u serijama kad imaš neku gej osobu, uvijek je ona infantilna, neka smiješna osoba. Ona mora uh -huh. biti nešto zabavna tu, nešto se feminizirana osoba. Dakle, no. postoji nije... jedan stereotip kao, ajmo učiniti gej ljude vidljivim, ali ćemo ih ostaviti u okviru nekog stereotipa koji je prihvatljiv širokoj publici, da. recimo, to A to, to tako. više nije tako, zaista, to više mm. nije tako. Mislim, jelikovi likovi su puno krvni likovi, ovakvi mm. onakvi negativci, kakvi god, mislim, ja sam totalno za gej likove negativce, mm. ne da nam patroniziraju da smo uvijek dobri, i da, kao anđeli koji su žrtve i samo se žele autati. Ja nisam takav, ja nisam baš skroz dobar tip i skroz ugodan tip. Mnogi će se složiti s tobom. <laughs> ja ću se složiti s njim <laughs> tako da imamo konsenzus. Ovaj, ali, hoću reći, taj era gdje smo infantilizirani, mislim da je prošla. Dalje se to može dogoditi, ali mislim da to baš nije više tako. Jedino što se zna raditi je da se kreira gej sadržaj za straight populaciju. Pa je bila ova serija Heartstopper, na kojoj su svi poludili. Neki gej klince koji sa auta imaju ljubavnu vezu. Ovaj, sve to nešto, on sa auta mami i svih podržavaju i sve je lijepo. I oni se poljube tek u osmoj epizodi. Ja se mislim, to nema veze sa seksualnim životom tinejdžera, nemoj me muljati. Naprosto je tako, nije tako. Ali nije tako, ali malo to ušminkano da bi bilo probavljivo za straight populaciju koja sad vol, voli uživati u tome. Kako bi jel? izgledala ta neprobavljiva verzija? neprobavljiva za neku širu sred populaciju bi izgledala tako da izgleda realno. Znači imaš grinder, dečki se nalaze za seks, imaju različite fetiše, izgubljeni su emotivno malo i seksualno u svemu tome koji svi mi u krajnjoj liniji. Bože, vi sve radite kao heteroseksualci, ovi su isto, isto tako rade svi. Dakle, nije to nekakva onaj pa ima osobitosti. Ima razlike, jel? Pa ima razlike zato što mi u startu nismo imali pristup tim tradicionalnim strukturama, poput obiteljima i tako dalje. Mi smo uvijek obitelji gledali malo s distance. Ja sam glas s distance, čitav taj svijet od šeste godine. Zašto? Što? zato što sa šest godina sam skužio da me pali jedan moj rođak na jednom brodiću u Dalmaciji. Sa šest godina u... Na jednom brodiću u Dalmaciji. Šest godina života. Da, sa šest godina života ja se točno sjećam, takve stvari ne zaboravljaš, njegovog prepolnutog osmogodišnjeg tijela na brodiću kod svetog Filipa Jakova. Ovaj, i ja se točno sjećam da sam se napalio kao klinac i da smo mi kao neke igrice trebali raditi, ali da se, on, uh, da se on bio postidio, da će ga neko vidjeti, to se prvi put se sjećam da sam tu stid usvojio. Znači, odmah ti tako rano već skužiš, jer djeca su pametna, aha, s tim dolazi i neki stid, i taj stid igra veliku ulogu u tvoj psihologiji dalje, kroz godinu. Uh. E... Imam jedno pitanje, sam pripremio najprostije moguće e, kako je biti gej u Hrvatskoj, mislim najobičnije i Ajde. najočekivanije, ali prije ću ja tebi ispričati jednu anegdotu, pošto si ti meni ispričao, moram ja sad jednu uzrati. Dakle, u pitanju je naš zajednički poznanik, on je čovjek koji je gej i ispričao mi ovu priču. On je radio kao konobar u jednom restoranu i ujutro je došao na posao, i vidio ženu koja priprema nešto za taj dan, očisti prostor i to, bio je uh, pravoslavni badnjak. Uh -huh. I on joj je prišao i rekao, sretan ti badnjak. Uh -huh. A ona se prepala i rekla, ti znaš, kao ti znaš da sam ja srpkinja. Uh -huh. To je on meni spričao kako je ona bila u tom strahu i na što sam ja njega pitao, pa dobro, stari, što ti misliš, je li teže biti Srbin ili gej u Hrvatskoj? A on je meni odgovorio Srbin. Mm. Što ti misliš, kako je biti gej u Hrvatskoj? Ja ne mislim da nije, ja mislim da biti žrtva nasljeni je kompetitivni sport, pa da sad možemo grupno, nekom je bolje, nije ni biti gej isto za svakoga u Hrvatskoj, neko je rođen u finoj buržavskoj obitelji, liberalno, ima sve prilike, ode studirat vani, neće znači, imat, imat, imat velikih problema. Nema? Iako, naravno, taj klasni status nije garancija da će obitelj biti čak što više. Obitelj zna biti zadrta i glupa i puno para. Tako da... O, kako Tebi, je, to kako biti je bilo ge... ti si iz jedne umjetničke obitelji? Ne, nisam. Jaz... Moj otac je ekonomist, ali on se kasnije tako počeo baviti mm -hmm. umjetnošću. Je li on odmah razumio tvoja... Se ne, ja sam jako, ja jako loše autanje, ja nisam bio prihvaćen, ja sam morao bježati od doma sa 16 godina. Moji roditelji su, prvenstveno moja mama, ona se baš pretvarala da je jako tolerantna, ona je kao hippie generacija i to, ali na kraju nije ispalo tako. Ne bi ja dublje ušao tako, ali moram reći istinu da to nije bilo tako i da je to meni bila jedna ogromna trauma, zato što otkriješ da si, mislim, autoš se kao gej, s 15 godina, to je došli 99. ili 2000. Je za mene bila, to je mrak bio u Hrvatskoj tad. Znači nije bilo interneta, nije bilo ničega. Nije bilo, ja sam mislio da postoji 20 g drugih ljudi u Hrvatskoj i da bolje da se ja pošavim s prvom ili drugu neću ne vidjeti. To je bila moja ozbiljna ideja koliko ljudi ima. Danas znam da ih ima ono 50.000 ili koliko već. I, I uglavnom nije to bilo prihvaćanje, ja sam morao bježati od doma. Inače, u situaciji gdje si ti dijete de facto gdje otkriš da te pol društva vjerojatno želi prebiti na ulici, gdje se ono bojiš se dokodaš hodaš kvartom, u toj situaciji da moraš bježati od doma, izgubiti potporu um, koja ne da ti je potrebna tada, nek ti je potrebnija od bilo koga. Jer ti je društvo za tebe predstavlja prijetnju. U toj situaciji doživiti um, izdaju od strane obitelji jedno od najgorih iskustva koje sam ja svjedočio i mene to jako unazadilo. Nisam jedini da pače, to je, ja mislim, iskustvo većine ljudi u manjoj ili većoj mjeri. Ne mora sve biti da ljudi moraju bježati od kuće. Neki ljudi ostanu, ali ih stalno podbadaju Stalno im postavljaju imbecilna pitanja poput a jel si ti sigurno to? Jel si ti to baš tako morao? Jel si ti probao ovo? Mene mama pitala, može da se ti boji žena? Kož... Za ljude koji a... ne razumiju tu problematiku jer se nikad njome nisu bavili, ponovimo to još jednom. Dakle... E često se iz nekog spektra koji ne prihvaća gej osobe kao, smatra da su oni to postali odgojem ili pogrešnim odgojem, ti dakle ovaj, odmah osjetiš. Ali ta ideja je uopće da smo nešto postali ok, pogrešnim odgojem, to znači da su oni zdravi. To znači da su moji roditelji zdravi od mene. I don't think so. <laughs> Mislim, iskreno, kad ja pogledam sebe i kad ja pogledam svoje prekrasne kvir ljude i kad pogledam nekakav mainstream, Ovaj, heteroseksualni, sorry, ja se ne osjećam bolesti, ja se osjećam prilično racionalnije od svega toga. Pogotovo kod toga što nemamo toliko takav sram od seksa, pogotovo to što nismo infantilni, kad na riječ spomen sekse, ovaj, ko nekakva djeca mi goljimo, po tome što kreiramo naše ljubavne odnose kako nama paše, a ne po tome što od nas očekuje nekakav pop Znači, meni je to iracionalno, razumiješ? Kad sam te pitao kako je biti gej u Hrvatskoj, jednom si zapisao živimo u homofobnom, homofobnom društvu koje se svim silama trudi prebla, premlatiti nas i izbrisati. Mm. Mm. <clears throat> Ti si, Ovaj, eh, Viktore, se susretao eh, sa nasiljem, mm. sa homofobijom, mm. I za razliku od mnogih ti si odlučio baš odgovoriti ono hardcore. Recimo nedavno je e, tjerao si sve do Ustavnog suda. Jedan slučaj gdje su tebe i prijatelja premlatili pa su ih e, ganjali prekršajno daj Bože, mjesto, da doživio još sto takvih homofobnih Ajde, napada. Ajde ispričaj to mi taj. Ispričaj reći. mi zašto daj Bože da bi doživješ to pa To je bilo napada. jako romantično zato što smo se Moj tadašnji dečko goran. O, kojeg ovim ovaj putem pozdravljam. I ja vraćali bili, znači ja sam snimao svoj film, studentski after party. I mi smo se vraćali doma, tamo niz, glavni kolodvor preko pruge u Koturašku ulicu, jel? I nešto smo mi snimali tamo na onim trnjanskim kresovima, gorele su one velike baklje, ja sam mislio će biti velika vatra, mi ćemo se snimiti, neka strast će eksplodirati. Pred kamerom se ništa dogodilo, bilo je totalno ovaj, antiklimaks i onda Goran da pokaže koliko je romantičan, ti mene zgrabi, jednak zažvali me pored Jurečeg vlaka. Baš ja sam se usrom, ali nisam htio baš romantično da bude glasno, da nije neka kuka da će me zakačit. Prođe taj vlak i na drugoj strani tri homofoba, kao u filmu. Odmah nam ne krenu neće da ubacivati. Ja kažem ona... Upnjava. Pa sjajna filmska scena. Da, Vi se da, ljubite da, da. pred vlakom, vlak prođe, tamo čekaju ljudi sa batinama. <laughs> Da, i nisu čak oni, nisu, uglavnom oni su prošli, spustili se dole, mi smo tamance spustili dole. I ja sam skužio da, na put, da ako ćemo mi doći do doma, da bi mi se trebali nekakvom zaobilaznicom ići. I kad je ta riječ zaobilaznica meni došla u glavu, ja sam rekao, neću ići zaobilaznicom, tu mi je dom. I oni su stali kao, šta, šta, jer oni su očekivali, pederčić će se povući. Međutim, nije bilo tako, došli smo do njih, došlo je do fizičkog sukoba sa njima, to je bilo dosta onak šlampavo, ona scena iz Big Labauskog, gdje umre ovaj, um, ali kak se zove, glumac od infarkta. Um, bila je trapava scena, ne mogu se sad ponositi da sam ja bio nekakav stroj za ubijanje. Ali i uglavnom ništa, oni su pobjegli, neko je nazvao policiju, policija je došla, mi smo im dali izvještaj. I u tom trenutku oni su prekršili jedno od univerzalnih pravila kriminala, ne vraćaju se na mjesto zločina. Nek su napravili nekakav krug, došli tu, i Goran kaže, to su oni, policajac ih vidi, a oni koji jelani pred reflektorom ovaj, se smrzli i policajac samo što nije vrtio onaj baton, lijepo ih je uveo u auto i onda smo ih mi, ja sam se odmah javio Prajdu koji je pokrenuo kaznenu prijavu, o, međutim policija je napravila, zbog tog, tog smo završili na Ustavnom sudu, policija je njih brže bolje prekršajnog gonila i je to bilo je bilo jasno zločin iz mržnje jer stvari koje su izvikivali kad je taman tom... bio donesen zakon o zločinu, o Prije, jel? Mislim, mislim da je prije bio. Uh -huh. Ovaj, mislim, to je još Jadranka Kosar, ili tako ne, Sad se ne mogu sjetiti, pardon. I uglavnom, policija je to odmah prekršaj, odmah može da plati 200 kuna i pustimo te van. A onda kad su naši odvjetnici gurali krivičnu prije, onda su rekli, ne može se suditi za isto dijelo dva puta. I onda su naši odvjetnici to ganjali do Ustavnog suda i do Strasbura je to došlo, znači to je u Strasburu, ali ja mislim da sad to nije više relevantno mm -hmm. za tu instancu. Isto mi smo njih civilno tužili, ja sam dobio financijsku odštetu. To je fino to je fino, zato što nisam dobio ništa dugo vremena, ali svako toliko meni kapne nekih 500 tisuća kuna, ja gledam, ko je to, čeg je to, je neki honorar, aha, onda skužimo tog i dvije, tri godine nakon. To je od mog homofoba koji <laughs> da, me istukao da, da. kraj. Da, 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 da. Dakle, dakle da... preporučuješ da se tuži i da se ide pravnim putem Do, do... kraja, do kraja. Mislim, ja sam uvjeren da ti ljudi, ja sumljam da će oni više se upustiti u homofobni napad, jer sad su doista osjetili posljedice na vlastitoj koži. I financijske, i pravni, sad će se možda ponova pokrenuti krivični slučaj. Kad si rekao o, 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 priča o svom djetinstvu, odnosno o tom kad si otkrio, kad, kad si shvatio, kad je proradila ta seksualnost, rekao si bio je mrak. Sad imamo niz zakona koji su doneseni na valu neke političke korektnosti ko, koji nas je zapljusno sa približavanjem, zatim i sulaskom Zna. u Evropsku uniju. Sinusno, kak smo ulazili u EU, tad je se, Ali dolazi s tim i ta politička korektnost, gdje ti više ne možeš samo tako uh, vrijeđati javno, govoriti mm. nekakve gluposti, ako želiš biti ozbiljan čovjek. Ono što me zanima jeste koliko smo mi uh, kao društvo u raskoraku između zakonskih odredbi normi te političke korektnosti i onog što stvarno živimo pa za početak postoji ogroman raskorak između zakona između sudova između dorha očigledno policije znači tu postoje ogromni raskoraci a u nekom društvenom smislu to sam ja malo razočaran zašto zakonski mislim da je to stvarno jako puno u hrvatskoj ali mislim da provođenje zakona ne ovisi samo o, o policiji dorhu i instancima nego ovisi o nama o tome da li ćemo mi to prijavljivati da li ćemo mi to gurati da li ćemo se mi zauzeti za sebe i možda se onak onačem grizavi stariji milenijalac sada već ali ja nešto ne primjećujem da postoji nekakav duh borbe danas u hrvatskoj primjećujem nekakav status quo da je ok, jer kao ono što se danas imaš kao gej osoba, imaš te aplikacije, imaš znači lako se Imaš Pride jednom imaš godišnje. Imaš neke jadne klubiće koji su za mene prejadni, imaš taj Pride jednom godišnje i te mrvice neke, tu i tamo koji kafičić i to je svima dovoljno. Meni je to, koji sam proputovao malo, meni je to prejadno. Meni je taj što način... misliš kako bi to trebalo izgledat, kako bi trebalo koncipirat tu borbu, kako je nazivaš? Pa za početak se puno više solidarnosti. Znači, recimo u Amsterdamu, ja prolazim nekom ulicom sa jednom svojim prijateljicom i mi kaže, kao, e, ja ju pitam što, zašto je tako puno LGBT zastava, to ono čitava ulica. Ona kaže da se dogodio grozan homofobni, transfobni, pardon, napad. Ja kažem, šta je bilo? Neko je pljunuo trans osobu. Ja si mislim, kao strašno, ali pljunuo, mislim, što se kod nas događa, malo i ruk, ruke, ti slome, ovo ovaj, je neko pljunuo, ono. I čitava ulica. Znači, svi su se digli, kužiš. Ako je nekom lokalu, neki konobar rekao da se neko ne smije ljubit, tamo će dobiti 50 parova i sljedećeg mjesec znana će se žvaliti u tom lokalu. Ču će zauzeti taj prostor, ti niko ne može reći gdje ti smiješ biti i živjeti, gdje ne. Kod nas to ne postoji. Evo, ja sam pisao tekst o Mastersu, klubu Masters. Imam to pitanje u, u, u vidu, e. ali dopusti samo da te pitam jednu stvar da mi ne pobjegnete ranije si govorio o ormaru i kako ima dosta ljudi u ormanima samo da nam objasniš ormar je dakle u, u, u toj ne, tom nekom slengu kad je čovjek gej ali se to ne usudi reći čitav život proživi kao uh, sakriven ti ljudi znaju čak uh, stvoriti obitelj to su vrlo često tužne priče jer ljudi su traumatizirani jer ne smiju izraziti svoje prave osjećaje i slično ti nam sad objasni kakvih sve ormara ima, to su, to su me zamolili da te pitam. Dakle, čuo sam za neke izraze, stakleni, ne, željezni, ne, nema više pojma. Res, ja, ja baš znam da sam, što simbolizira svaki materijal, ali um, poanta je što za početak ovako. Ljudi koji su ormaru, oni ne znaju što je život. Po meni. Ja sam, svi ljudi koji su out znaju što je ormar nitko tko je u ormaru ne znaš kako je to biti out. Život u ormaru je jedan krnji život, um, krnja ljubav u krajnjoj liniji, znači, što je ljubav gdje doma se možeš grliti, ljubit, vani se moraš praviti da ti ta osoba ništa ne znači, znači ti se maskiraš ko sociopata, ajmo tako reći, ne da osuđujem te ljudi, ali ista je zapravo, stvar ista je psihološka šteta. Jel ti nosiš masku svaki dan, Znači, generalno moramo neke maske nositi kad smo na poslu, ovo, ono, ali to je sve malo umjereno i to nije toliko intimno. Ovo je ekstremno intimno. Znači, ti se maskiraš svaki dan, ti internaliziraš što da te društvo ne prihvaća, ti uništavaš svoje samopouzdanje, jer ne možeš ti imati samopouzdanje ako se maskiraš i skrivaš svojeg pravog sebe, to je kontradiktorno. I ja mislim da to ljude čini slabijima, znači, mislim da ih čini podloženima strahu, ucijeni recimo, onda se stalno bojiš da te neko ne razotkrije. Znači, sa svim tim ti živiš, sa svim tim jednim teretom, i to je za mene jedan krnji život, koji može imati svojih lijepih stvari, ovako i onako, ali to je jedan krnji, to je jedan tako mali život. Život je socijalna stvar, pa ljubav između dvoje ljudi je socijalna stvar, ne povuku se svi u kolibu do kraja života, žive sa svojim prijateljima, sa ljudima, treba im potpora da bi ta veza uspjela, veza počiva, dvoje ljudi, na širem krugu ljudi, prijatelja. Mm -hmm. kuže. Svega toga nema kad je čovjek u armaru i taj strah, taj izjedajući strah... I već to skrivanje od obitelji, strah. od rođaka... A to od... skrivanje od obitelji, to je psihološki najgora stvar na svijetu. Skrivanje od obitelji znači da ti u svojoj glavi imaš oči i glas svoje majke i svog oca koji ti govore da si ti zadnje govno i da ti nisi vrijedan tog što jesi. To znači skrivat se. Ako Ali se ti ne možemo stidiš... osuditi ljude koji se ne usude. Ne možeš osuditi čovjeka osuđivanja. koji ne želi na front jer se boji. Naprosto se čovjek boji. On. U ovako. Apsolutno ne. Tu sam ja griješio dok sam bio mlađi. Mi jesmo suživali i mi smo bili prilično radikalni u tome. Dijelom zato što je autanje bila naša glavna kampanja i dijelom zato što sve što dobrog što se dogodilo za nas, za naš pokret i za nas individualno je došlo kroz autanje. Autanje je kao the thing, bez ono toga što nemaš si, političku moć, Ono što ništa. si točno rekao je da bi mijenjao stvari moraš biti prisutan. Da bi te ljudi prihvatili moraju biti svjesni tvoje prisutnosti prije svega. Homofobija opada ako poznaš gej osobu. Je? To, je, to je statistički zakon. Znači, ti poznaš gej osobu, puno manje su šanse da ćeš ti biti homofob. kako ćeš ih poznavati u ormaru Nikako ovaj, um, ne smije se osuđivati, treba se imati što više razumijevanja, ali ja bih to ovako rekao i pogotovo to vrijedi za prijatelje gej osoba. Znači, ne podilažanje, ali razumijevanje. Razumijevanje i potpora i stalno pokušavanje stvaranja uvjeta da osoba može izaći iz armara. Koji su uvjeti? Ako živiš s roditeljima koji su homofobni, da živiš sam ili s cimerom ili s nekim. A ako si psihološki loše da imaš psihološku pomoć. Znači, to su za mene jako bitni uvjeti da osoba ima neku bazu, jer pazi, ti u nekim slučajevima se moraš otrgnuti od svojih korijena, od obiteljskog doma, ti postaješ su izopćenik. To te vrlo Tebi treba neka druga baza. Baza bi trebala biti zajednica. Zašto ja stalno naglašavam bitnost gej zajednice, koja se ne smije svest na jebanje, na grinder i na droge. Koliko god ja volim sve tri od toga. To se ne smije svesti na to, jer zajednica je jedino ono što može pružati ljudima priliku za drugi život. I to se vidi, to jako dobro rade desničari i katolici. Oni pružaju ljudima zaista zajednice. Sastanke, molitve, zborska pjevanja, ručak. Tu ima, ja mislim, jako puno solidarnosti. I na temelju te solidarnosti oni izbijaju brojke. I imaju još i politički cilj. To je za mene zajednica, ja tu njima se divim na neki način. Ja bih volio da mi to imamo isto za sebe i da izgradimo to za sebe. Pa nađeš 50 G vjernika i odete subotom moliti krunicu. Sve skupa sa, sa ovaj, ovim zastavama i to bi bio zanimljiv performans. Da, mi volimo biti na koljenima, ali Bog nije razlog za to. <laughs> Ma htio sam te pitati, ovaj jedno pitanje da postavim, nisam znao kako da ga postavim, ajde najprije da te zamolim da ne spominjemo imena zbog mene, zato što sam ja taj koji je odgojen u jednoj katoličkoj jedinici, pun srama i svjestan svog istočnog grijeha, da ne spominjemo dakle imena. Dakle, imao si neku situaciju gdje jedan čovjek koji je bio poznat široj javnosti, da je čovjek preminuo i ti si rekao da naprosto rekao si ono što su manje, više, jako puno ljudi znalo da je čovjek gej. On se to nije za svog života usudio učiniti. Masovno su te ljudi osudili na ovim društvenim mrežama da to nisi smio napraviti. Neki sa vrlo dobrim argumentima tipa ljudska empatija prema nekom hoće to čut pa bit povrijeđen ali ti si jednako tako imao dobre argumente i, i, i smislene da, da je taj čovjek bio aktivan u zajednici i da time što se ne smije reći da je aktivan u zajednici da uh, pristaješ da je ta zajednica nešto pogrešno uh, nekako ste u mojim očima ispali jedan jedan neriješeni rezultat mm. na terenu uh, kakav je tvoj dojam bio nakon svega dakle m, uh, kad se može autati nekog, a da on to ne želi, i e, zašto autati nekog nakon što... Ne, ga zbira, više nema među nama. Koji je preminuo, da, stvari u Molim tome. te, samo nećemo... Molim te, zbog mene nemoj da spominjemo imena. Ne želim kapanja po društvenim režama. Ne, ne, ne sve, okay. ovako... Svi znaju ko mi je reći. bez obzira. Ali dobro, um, kao prvo, to je povijesna činjenica, znate. Kad gej osoba umre, to da je ona gej, to je dio povijesti. Uh -huh. Od trenutka od kada to osoba umre. Mi danas pričamo da je Freddie Mercury gay. Svi pričaju o to. Ali on, on se nikad on s... nije auto. Nije, jel? Freddie Mercury se nikad nije auto. Gomila ljudi, pisaca, autora, znači većina LGBT ljudi kroz povijest se nikad nije autala. Većina, od Francisa Bacona do, ma ne znam, svih vragu. A šta je s ovim osnovnim ljudskim obzirom? Ja ne znam, Šta je osnovni ljudski obzir? Pa ne znam, evo, ne Meni znam. Meni je osnovni ljudski obzir ne zatajiti istinu. Neću. Razumijem. Smatraš ti sebe radikalnim borcem za... Smatraš se radikaliziranim? Ne, ne? ne radik, radikalno je otet uh, talijanskog ministra i ubiti ga u šumi. To je za mene radikalno. Dignut bombu, to je da, radikalno. Pisati tekstove se. na nezavisnim portalima nije radikalno, brat. <laughs> sori, ali Hrvati imaju tako jedan mlak, mlaku ideju radikalnosti da tu prdneš malo glasnije i šta, ruši se. Da... Evo mene sram kad ti spominješ te riječi, jer toliko sam neradikalan. Šalim se, naravno. Mene. Da, za mene dakle, to ima neku drugu definiciju. Dakle, misliš da, da, da... Ne, ne, ali da se nisi bio to... krivu? Ovako, ja mislim da jesam pogriješio jednoj stvari i to je bilo, što sam ja to tako brzo napisao, Treba si malo pazi, se, čeka ne, ali pazi, da se... pazi, čekaj. Ja sam napisao na Twitteru jer je umro moj poznanik s kojim sam imao jedan vrlo intiman i dubok razgovor. Jedan dugi, dubok razgovor gdje taj čovjek jednostavno meni otkrio puno stvari koje su mene uh, ganule i gdje mi je nakon toga sam se malo osjećao krivim što je nisam više s njim o tom priču, jer mi je taj čovjek rekao ja nikad nisam vodio ovakav razgovor u životu. Mi smo vodili jedan normalan ljudski a kako, razgovor. A kako danas Samo a daj, da vi... dobro, samo, da odoriš, dobro. Ovaj. ja sam napisao na Twitteru da je on preminuo, da znam da je bio gej, da mu je bilo teško. I stvarno je to došlo iz neke moje empatije. Ja nisam očekivao takvu reakciju, shitstorm, takvu bijesnu, takav shitstorm. Ja sam naravno očekivao bit će tu nekih koji će nešto, čang, ono, grizavi, možda malo bit. Nisam očekivao takav shitstorm i onda je taj shitstorm mene, onda me to, kak da kažem, onda sam tu ja postao malo bijesniji, onda sam napisao i taj tekst i sve to. Ono što je samo, što, ono što u čem je stvar gdje se ja zgazio tuđe osjeća, ne osjećaje njega, on je preminuo, ili ljudi oko njega, nek šira javnosti, to je pitanje smrti. Znači, smrti je još jedan veliki tabu u ovom društvu o kojem se ne može pričati zrelo. I onda kad neko ignorira činjenicu smrti kao jednu veliku emotivnu, traumatičnu činjenicu za sve nas u javnom diskursu, ljude to trigera na način da će odmah postati jako defanzivni pa i agresivni mm -hmm. pa i prijeteći mm -hmm. jer sam sa time dirnuo nešto univerzalno što je u društvima poput našeg veliki tabu a to je smrt Eto, ja mislim da je u tom bila jedna dimenzija tog slučaja Pa će... sad kad to spominješ da da možda da e, jesu li ti to ta druga mišljenja koja si dobio, bez obzira što su ona došla kroz bijes i osudu, jesu li šta utjecali na tvoje razmišljanje o takvoj stvari i, i u takvoj se. Dakle, klasično pitanje bi li sve ponovio? Bi sa nekih tijan dana odmak. Bistijan jedan dan odmakam. Ja mislim da sam više ja utjecao sa svojim tekstom na druge ljude. Moram priznati, time se ponosim zapravo. Da ljudi jesu uspjeli promijeniti svoje mišljenje, koliko god ono bilo grubo izraženo. Ja sam stalno razmišljao o tonuskom. Ja pišem, ja sam skužio da je taj ton bijesan. Nije agresivan, agresija je nešto drugo. Da je bijesan, ali onda sam shvatio da treba dati primjer u hrvatskim javnostima da Peder smije biti bijesan i neugodan. Da ne mora uvijek biti fin za kopčan u neku bluzu i moliti za toleranciju. Viktor, ti stalno govoriš Peder. Jel smijem ja reć' Peder? Smiješ. Ja smijem reći da si ti to... Taj. <laughs> ajde, ajde, reci, red, možeš ti to. Ma nekako mi je ono sad da Sma ja Obično, lijepa hrvatska riječ. <laughs> pa, neću. Ne možeš. <laughs> ne ne može. mogu, ali neću. Uh, Viktore, ti si dakle jedan radikalan peder i kad i jedna od tema o kojoj želim razgovarati s tobom, dakle malo smo i načeli, donijeli su dakle tu taj cijeli niz pozitivnih promjena u zakonodavstvu, dozvolili su gej ljudima, LGBT ljudima da sklapaju partnerstva, mi smo to, se izborili za izborili to. Izborili ste se za to, oprostiti. Ljudi znači su pisali zakon. Da, da. Ja. I kad se to jednom usvojilo, kad je ta borba okončana pobjedom, ti si primijetio jednu fascinantnu stvar. Prvih 40 sklopljenih e, zajednica, niko nije htio e, javno o tome govoriti, a kad je i neko pristao govoriti o svojoj sklopljenoj zajednici, blurali su im lica da ih se ne prepoznaje ja. i da... Ja. Kako to tumačiš? Dakle, osvoji se jedna pobjeda, napravi se korak naprijed u smislu evo nas tu smo, ali u da, ovom da. stvarnom životu ljudi se ipak boje, ne smije niko... Među vremenu... Među vremenu se to malo promijenilo, je, ali ovo je baš bilo je autao, na samom početku. Koji je bio prvi brak, srpsko-hrvatski ovaj um, Pa ja sam malo... Pop poludio na to zato što mi je to izgledalo nekako... Ja sam tu baš isto iz aktivističke, ne iz osobne priče, izgledalo malo nezahvalno. Znači, kako želim, izgradilo se toliko toga i ti sad ubireš plodove i daj malo onda doprinesi natrag, znaš, ono, kako da kažem, ako na neki način, ne znam, crkveni brak traži svoj legitimitet pred Bogom, ovaj, državni na neki način je autoriziran ispred te države, ona garantira za tebe. Ovdje je ovaj specifičan tip odnosa koji, osim što je država u pitanju, je u pitanju i sav taj jedan trud koji je omogućio da ti ljudi imaju jedna konkretna prava jedan zakon koji je identičan bračnom zapravo, osim u nekim stvarima. Ali više manje identičan bračnom. Ja sam samo očekivao, ok, sad ćemo se, sad i mi izaći aut i, i na neki način ćemo biti dio te borbe, ne u nekakvom velikom smislu, nego čisto ljudi out samo. Pokaži, eto, da imamo, da imaju drugi ljudi za primjer kako izgleda na gej veza, da drugi mladi gej ljudi vidi, aha, vidiš, i to je moguće, mm -hmm. eto, to da, to, da to ne mora više biti u, da se to čak i mainstreamizira, koliko god ja ne volim, taj pojam, da se to nešto pokaže kao normalno. Jer ljudi, ljudi vode primjerom, a ne lekcijama aktivističkim. Mm -hmm. Zato sam ja bio, si dopustio biti bijesan u onom mm -hmm. tekstu i zato mislim da gej prvi trebao biti Gay parovi javno, jer primjer je ono što ljudi Ali Zagreb inspirira. se i ovo društvo, i hrvatsko društvo, ipak se dosta promijenilo. Evo, recimo, kad sam dolazio na fakultet u Zagreb, to je 96 ja sam bio najozbiljnije upozoravan na jedan birc tamo uh, u centru grada, Bakus. kao, nije bitno kako se zove, mm -hmm. uh, kao sve možeš, samo nemoj tamo ići. Jer tamo mm -hmm. kad odeš, ja, ja više se ne mogu sjetiti kako sam ja to zamišljao, da se okrenem nekom naručiti piće, a ovi mi na prave, nažal, u, u, u homoseksualnom smislu. Dakle, promises bio je vrlo... Promises, promises. I, ovaj, Put sreća da je tako, i ono, majkom, ovo što si ti rekao, upoznavajući ge <laughs> uh, ljude, naravno, te predrasude su sve razbijene, ja sam shvatio da to nema veze. U Amsterdamu, s... u Amsterdamu, na jednom genijalnim, postoji jedan genijalna serija partija, uh, tech house partija velikih, gdje jako puno street muškaraca dolazi. Ja e, mislim, jedna trećina, čak ja sam tako započeo razgovar s par njih sa nekim društvom, i oni su mi rekli da oni jedino dolaze na queer partije jer se jedino tu osjećaju sigurno. Jer jedino je tu atmosfera dobra, nema krkana, svi su tu da se zabave, sve glatko. Ista stvar, ja isto volim game partije i G-ekipe, jer su uvijek veseli, uvijek se pjeva, nema ono mačizma nekog mm. i pa sam mislio možda je to čisto zbog ekipe koju ja poznam, to su sve fini ljudi. Nego e, u pitanju je druga stvar, dakle rekao sam kako je to izgledalo kad sam dolazio u Zagreb i onda, e, nekih 30 godina kasnije, mi danas imamo prajdove sa deset tisuća ljudi, sa balonima, sa hoda se kroz grad, čak bakice plješću sa da, prozora, ipak je to velika promjena. Mi to mm. možda ne vidimo zato što ona dugo traje, ali mm. Boga mi čini mi yeah. se da se Zagrebačko društvo, da se Zagreb dosta promijenio. Da. Ne vjerujem da je u stavu ja. Hrvatske isto. Pa to je jedan success story. Hrvatski aktivizam je zapravo jedan success story LGBT aktivizam. Ja bih rekao, apsolutno najveći u regiji. Što je tu postignuto, s kojim uvjetima, u kojoj situaciji, is... Treba biti iskren, mi smo ogroman boost imali iz ulaska u EU. Ne same EU, što smo sad unutra, stvari su čak i malo gore, nego i samo tog ulaska u EU gdje smo morali malo biti pristojni i gdje aktivisti su to iskoristili, da izvuku najviše što mogu. Tako da politički su napravili... To je jedan politički uspješan projekt u hrvatskom društvu koji je došao do zdola. Pa tom povjesničari trebaju pisati. Da. To je, kako da kažem, jako zanimljivo. To može biti uzor drugim pokretima. Nažalost, toga nema u drugim državama regije, pogotovo ne u Srbiji je to zgaženo, zgaženo. A kad staviš to u odnos, recimo školovao si se išao si na master u Amsterdam, mm -hmm. kad staviš to u odnos s Amsterdamom, to puno, puno drugačije izgleda, A Život je drugačiji definitivno u jednom li, gradu. Jesmo je li blizu tim ne. standardima koje oni ovaj... Ne, nismo blizu tim standardima, što ne znači da oni nemaju isto ogromnih, ogromnih problema, da gej zajednica nema ovaj, ko što ima i kod nas, tako neke probleme mi dijelimo sa državama na zapadu, neke ne, u smislu taj ulično nasilje i to, tog nema zaista toliko. Tamo je, tamo je slobodnije puno. Ovaj, ono što dijelimo s njima je, postoji ta velika epidemija gej usamljenosti. Znači, gej ljudi i dalje su skloni, LGBT ljudi in general, ali gej muškarci, recimo, pogotovo su skloni i suicidu negdje i deset puta više nego u i u razvijenim državama također, ono što je pokazalo da uvođenje... pritiska. Ono što je pokazalo da uvođenje institucija ge, gej brakova i to jako to smanjuje, mm -hmm. jer je to gej brak jako neki kanarinac u rudniku koji ti pokazuje da je ipak ok možda tu biti, ne zbog same institucije. Ali ima tu nekoliko stvari, zato što mi i dalje nismo uspjeli izgraditi zajednicu i nekakvu svoju zajedničku povijest i neki identitet koji je utemeljen u povijesti, koji ima svoje povijesne ličnosti, borbe i to, to, to sve postoji. To sve postoji, to meni daje takvo samopouzdanje, meni daje mjesto na ovom svijetu, tek kad sam počeo skužiti da mi imamo svoju ogromnu veliku povijest i kulturnu povijest i političku povijest i onda se osjećaš nekako čovjek kao čovjek s dvije noge na zemlji, ali puno gej ljudi ili to zanemaruje ili nema pristup tim informacijama ili nema pristup, ovo ovaj, je bitno, prostorima gdje bi se socijalizirali na način da svoj identitet steknu. Zašto mi pade na pamet? Nikad nisam upoznao gej čovjeka koji je nacionalist. Jesi Ima ti? ih, Ima da. ih puno, jel? li? Imaš u HDZ-u hrpa gejeva, imaš saborskih Dobro, zastupnika. Dobro, oni su svi u ormarima. Mislim e. na ove ljude koji su otvoreno G. nisam stvarno nikad ne znaišao. Bije koji se kandidira za predsjednika otvoreno. I on, Prije je li on gej, je. je, je, je. Yeah. Nije se, boga mi, nisu ga propitali. Kako, kako Ima gej, to... postoji čak izraz koji se zove homonacionalizam koji proizlazi iz gej ljudi koji kaj da kažem, meni je to jedna za mene je to jedna psihološka prostitucija jer postoji jako puno članova manjinskih zajednica generalno koji će ti status, najgoru regresivnu vlast, da pokažu da su oni oni će sad biti najveći Hrvat koji postoji jer želi biti jer želi da ga ta moć prihvati. Ne... To, nažalost, e, znam. To sad da dodirnem ovu temu, sad si spomenuo to ulično nasilje. Ti si bio dosta aktivan u borbi protiv uličnog nasilja. Nedavno si čak pisao jedan ozbiljan tekst o nekom klubu u Zagrebu gdje je naprosto maltreti... nekoliko slučajeva maltretiranja gej ljudi, između ostalog tebi i dečku nisu dopustili da uđeš, nego su vas vrata vratili zato što su vidjeli da se držite za ruke. On ima Da. I, eh. Zatim imamo 2017 upad u onaj gore kod Maksimir, u Maksimiru neki klub gdje su se oko, bio je gay party. To upali je prije su. bilo, to je Santos. Da, da. Pa dimne bombe u super, dimne, super klubu, to, ima eh, toga, Ma, ima super, toga super. Redove, to e, Imali e, toga još uvijek i koliko je učestalo to ulično nasilje ja mislim da je jako učestalo to nevidljivo ulično nasilje. Znači, ne možda ovo najvećeg intenziteta da je neko nekog baš zgazi i pošalje u bolnicu, negdje je neko nekog šikanira, udari, ponizi. Ja mislim da ponižavanje ima najviše. A ja mislim da ja bi rađe dobio šakom u glavu. Nek... Koliko prihvatio si puta poneženje. ti napadu? Ja sam to spokušao stalno zbrojiti. Ja mislim da je to, ja mislim da mene napali između 70 i 90 ljudi na ulici i to je bilo možda nekih između 10 i 13 puta. I nikad me nije napala osoba jedan na jedan. U životu mene jedan homofob nije napao na ulici. Su uvijek bila minimalno tri, pa na više. E, tako zanimljivo, nešto. zanimljivo opasno. Skukavica. Je li pružaš fizički otpor? Da, nekad nisam. Ja sam, bio sam paraliziran, dok sam bio mlađi. I mogu ti reći šta trauma... Bespomoćnosti. Bespomoćnost je najgora. Taj strah je najgori. Jer zapravo ti doživljavaš traumatičnu situaciju, stisneš se od straha i to što se ti stisneš, taj pokret mišića, to lučanje adrenalina, ta, to se točno vraća, to stanje se vraća. Ako pružaš otpor, drugačija je situacija. Naravno, to ne znači da možeš uvijek pružati otpor, ako je deset divljaka, što ćeš ti napraviti. Nekad možeš. I ja ću ti reći, to je... Događalo ti se da su te oborili na pod pa te udarali nogama da, da, da. i onda se samo stisneš, prepostavlja i čekaš da prođe. Nikad nisam, hvala Bogu, bio u takvoj situaciji. To je gadno. Čekaš da prođe, a? To je gadno. Nešto, šta, kako da kažem, nešto, neke opcije. Da. I to je trauma jer si tu, a, tu realno jesi bespomoćan, ali pružat otpor je apsolutno, kako da kažem, ključno. Treba biti pametan i skužit. Uvijek se treba malo kloniti, ja bi rekao, ali neki put se treba stvarno zauzeti za sebe. Da te pitam mm. nešto, o, ti si završio o, Viktore Akademiju dramskih umjetnosti u Zagrebu, zatim si otišao mm. na master u, u Amsterdam. Amsterdam. O, malo si se bavio ovdje filmskom kritikom, međutim sad si na četvrtom industrijskom bijenalu imao jedan zanimljiv mm. rad. Možeš li samo ukratko... ovaj. O, opisati taj rad i meni objasniti za, za, zašto je na jednoj od tih slika guzica sa cvijećem i zašto je, misliš da je ta guzica šokantna i skandalozna? Ne, da je. ne misliš? Mm -mm. Zašto se doživljava šokom? Je Recimo, jepa. Let tri stavi cijeće u guzicu i svi to vide kao neki veliki šok, mnogi to vide kao nepristojnost. Kako ti vidiš te guzice? Ja, je totalno spikaju? drugačiji odnos prema guzicama nego Let 3. Znači Kakav to... je tvoj odnos prema guzicama? Recimo, jedno pitanje. Pun, znači, awe-inspiring, što bi rekli ljudi. Guzice Zašto te su to inspirira? Za Zašto radi su li seksualno se... privlačne? A, dakle, u tom radu ima neke seksualnosti. Da, to... pa čitav rad se bavi seksualnost. Znači, radi nas tako, još na Amsterdamu sam ja to pokrenuo, ja sam u jednom trenutku skužio da ja ne mogu ići ovim putem Adua gdje trebaš neki scenarij napisati, kompletan i onda još glumce. Da ja volim imati neke slike u glavi, i onda ja to lijepo snimim ili fotografiram. I onda dođe nova slika ideja i, i počeo sam slikati i snimati uh, muškarce ukrašene cvijećem posvuda po licu, po genitalijama, mm. po guzi. I onda sam snimao nekakve erotske scene neke ljubljenje, riming i tako neke stvari, jer sam htio prikazati jedan nježni aspekt seksualnosti, nježni. I to cvijeće mi je izgledalo divno da, da nekako malo ublaži taj maskulinitet. Da, recimo, da, mislim, za žene nježnost. mislim da ne bi funkcioniralo, uh -huh. ali za muška tijela mislim da jako lijepo funkcionira ovaj i htio sam prikazati nježnost koja je eksplicitna znači to što ti vidiš genitaliju ili šupak i to da to nije šokantno da je to jedan organ ljudski je ovakav onakav ono um, to sam htio prikazati to mene interesira i onda kako sam to snimao sam skužio da zapravo snimam jako idealizirane slike uh, uh, seksualnosti onda sam se čak malo kičnije to izgledalo ja sam se kao pitao zašto, zašto? I onda ja sam skužio da je moja seksualnost takva koji zapravo od mnogih gej ljudi. Ja mislim da mi na neki način u seksualnosti tražimo utopiju. Kužiš? Jer nas, ko gej ljude, reduciraju na seks. Uh -huh. Znači nas reduciraju na sklonost prema seksualnu sklonost prema istom spolu. Uh -huh. To nije to. Mi smo jedna kultura i jedna... Ko da reduciraš židove na činjenicu što su obrezani. To, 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 je, to je nivo redukcije koji se dešava. Uh -huh ali mi smo na neki način to internalizirali i mi u toj seksualnosti kod da pokušavamo sve pronaći, ispunjenje svih naših emocija, snova i tako dalje, i s tim imamo određenih problema, jel? I onda sam ja to postavio u taj kontekst instalacije gdje je na jednoj strani trnje i, i, i šiblje nekako, na drugoj strani je bujanje, baš mislim, od svječa smo napravili instalaciju i na jednoj strani vidimo samo nekakva totalno zamagljena lica, homofoba. Tu što sam pronašao arhivski materijal od prvog prajde, nekako, ti vidiš da je to nešto agresivno, kaj... ali to, nema, to je jako teško vidjeti, lako se ubodeš ako to vidiš, dok na ovom ekranu imaš te prekrasne slike muških tijela koji snivaju i spavaju i diraju se. I time sam htio prikazati da smo se malo uboli na tu traumu i usnuli u te naše erotske snove. Eto, Neka to, trnoružica. To Sleeping Beauty se zove da, da. Uh, sama instalacija. Da, da, da. Da, da. da. Istorijno sam htio prikazati kako je to lijepo, to su lijepi snovi. Znači, tu postoji neka ambivalentnost zapravo u svemu tomu. Viktore, ova, ja ću sad u ovu kameru e, kod mog druga Gorana e, reći da zahvaliti gledateljima. Hvala vam što ste nas gledali. Molim vas, nemojte se urijediti i pokušajte razumjeti nas dvojicu ja radim za plaću a viktor je peder e, pratite nas na instagramu tiktoku i facebooku pratite i naše e, druge sadržaje imamo vrlo kvalitetne vrlo zabavne sadržaje svakakvih sadržaja na Vida kanalu hvala vam ljudi a, a tebe bi viktore zamolio da u ovu kameru u nekoliko rečenica pokušaš objasniti ljudima uh, zašto bi trebali prihvatiti gej ljude kao braću i sestre. Mm -hmm. Uf, čekaj, daj, daj mi samo sekundu da razmislim. Evo tri sekunde. Ok. Ja ne mislim da bi vi trebali prihvatiti ikoga osim same sebe kad prihvatite same sebe, kad prihvatite svoje ranjivosti, kad prihvatite svoje strahove, kad prihvatite svoju bol, onda vas neće toliko uznemiravati to što se neko drugi izborio da prihvati isto tako sebe, nek ćemo svi dijeliti jednu prekrasnu slobodu. Tako da pomozite sami sebe, mi ćemo se pomoći sami. Hvala lijepo. Uh, hvala ti, Viktore, na ovom gostovanju. Bilo je inspirativno, hrabro. Uh, ja sam se par puta neuspješno pokušao našaliti. Vjerujem da se niko neće nasmijati. Nema veze, na to sam naviko. Ostaj su Ja se uvijek smijem tvojim lošim forama. Da, A, da, hvala ne. ti na gostovanju. Hvala tebi na pozivu. Dobro.